najveće zločine u Evropi od drugog svjetskog rata do danas. Sviđa mi se uvijek sjećati žrtve na genocida, predavati poštovanje, baš onako kako treba da radi civilizirani svijet. Tako će biti ove godine. Ja se zahvaljujem brojnim državnicima koji su uputili svoje poruke koji će 11. na komemoraciji održati budući kazan. Odnos prošlo.